početka. I budući da je operacija Oluja, njezina temeljna zamisao bila negdje 1994. godine i nosila je naslov Strateška napadna operacija za oslobađanje okupiranih područja Republike Hrvatske pod nadzorom UNPROFOR-a. Tako je pravi naziv operacije koja je poslije dobila šifrirani naziv Oluja. U pripremi obavještajni moralo se riješiti nekoliko bitnih pitanja. Znalo se da operacija ne smije trajati dugo, jer bi to onda bila i politička implikacija, pa bi politika sigurno imala veliki poteškoća. Zatim, bez tog elementa moralo se razbiti ono što se u strategiji zove linearni postroj koji su neprijatelj u tom slučaju imao, to je jako utvrđena prva crta, koja je bila dugačka 630 km i to je jedna od najvećih bojišnica nakon Drugog svjetskog rata, tolike dužine. Zatim dubina prodora morala biti veća i od 50 km da se iziđe na svoje avnojevske granice. Ono što je bilo vrlo značajno, a to je što se prvi put primijenjena u operaciji Oluja doktrina zračno-kopnene bitke. A to znači da nije bilo više značajno to da se vodi linearni boj na bojištima, na samom sudaru snaga, nego da se vodi i u dubinu. Sastavni dio toga su posebno elektronska djelovanja ili rat četvrte dimenzije. Zbog toga su korišteni između ostaloga takozvani SIGINT, dakle to je elektronsko praćenje svih komunikacija protivničkih i političkih struktura, pa je poslije saznali da smo 8 godina slušali Miloševića da to nitko nije znao. I normalno vojne strukture i postrojbe. To je jedan element. Drugi element koji je korišten, to su bile bespilotne letjelice i to u dvojakoj ulazi. Prvo za snimanje točnih pozicija, fotografskim snimcima, a drugi je bio televizijsko snimanje, tako da se moglo potpuno analizirati sve njihove položaje su bili unaprijed određeni i postrojbe su točno znale gdje se ide, da li se ide između sustava obrane koji je lakši i mekši ili se ide na tvrđe, prije toga se moralo uništavati s našim topničko-raketnim sustavom. Dakle, obavještajni podaci su uspjeli omogućiti da operacija bude izvedena ovako kako je izvedena i to je jedan od razloga zašto se je poslije željelo